8 transfera, znači 7 i ovaj zajednički, dobro. Vlada Federacija je na prethodnim sjednicama usvojila programe utroška za transfere ovog ministarstva. Usvojila je konkretno za 8 transfera u iznosu otprilike 3,5 miliona maraka. Što se tiče tih transfera, nije bilo umanjenja novčanih sredstava za to. Naredne sjednice će biti objavljeni javni pozivi gdje će pripadnici branilačke populacije moći aplicirati za sredstva za ta sredstva. Od tih 8 transfera izdvojio bih pomoć za liječenje pripadnika boračke populacije u iznosu 1,5 miliona. Također, pripadnici boračke populacije smo će aplicirati za pomoć za sahrane i dženaze. I isto tako smo, vlada se potrudila i izdvojila sredstva za rješavanje stambenih pitanja branilačke populacije putem naše fondacije. Pare koje su izdvojene su na istom nivou kao i 2020. godine. Pored navedenog, vlada putem ovog ministarstva je vršila isplate sredstava za lične i poručne invalidnine na egzistencijalne naknade i naknade za dobitnike ratnih priznanja. Za prvi kvartal je to otprilike 103.000 mjesečno prosjek i za prvi kvartal je vlada isplatila oko 80 miliona za te vrste naknada koje sam pobrojao.